Dobar dan svima. Pozdravljam predsjednika vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića, nadbiskupa Zagrebačke nadbiskupije monsignora Dražena Kutlešu, te potpredsjednike vlade prisutne, ministre, predstavnike Zagrebačke nadbiskupije, pročelnike gradskih ureda, sve novinare i sve vas okupljene. Evo, danas je doista bitan dan, jer se nakon čak 27 godina rješava imovinsko-pravni spor, koji je znači pokrenut još davne 1997. godine. Vjerujem da je upravo zbog nerješavanja ovog spora i pokretanja istog, u prošlosti nije išlo već tada na izgradnju novog Maksimirskog stadiona, nego se išlo na rekonstrukciju postojećeg Maksimirskog stadiona, što znamo da nikad nije ta rekonstrukcija dovršena i da je stajala dosta novca. Evo, ponosan sam da se ovaj spor riješio u mandatu ove gradske uprave, naravno uz konstruktivnu suradnju sve tri strane, odnosno zajedno s hrvatskom vladom i sa Zagrebačkom nadbiskupijom. Smatram da smo time pokazali da se mogu riješiti i najteži problemi koji se nisu dugo vremena rješavali i da to bude u korist građana Zagreba i građana Hrvatske. Zahvaljujem predsjedniku vlade i nadbiskupu na angažmanu koji je rezultirao današnjim potpisivanjem ova dva sporazuma, jednog između grada Zagreba i vlade RH, a drugog između vlade RH i Zagrebačke nadbiskupije. Sporazumima se naime definira odustajanje Zagrebačke nadbiskupije od započetih postupaka u kojima se potražuje naturalni povrat maksimirskih nekretnina i isto tako se utvrđuje tim sporazum da će grad Zagreb biti jedini vlasnik nekretnina na kojima se planira izgradnja novog maksimirskog stadiona, ali i popratnih komercijalnih sadržaja. Istovremeno, vlada RH i grad Zagreb se obvezuju da ćemo osigurati, obvezujemo se da ćemo osigurati preduvjete za izgradnju i rekonstrukciju 10 crkava ili vjerskih ili drugih objekata Katoličke crkve u Zagrebu. Sporazum upravo između grada Zagreba i vlade RH koji smo upravo potpisali je i u prosincu 2023. godine usvojila Gradska skupština grada Zagreba. Nakon ovog sporazuma, nakon potpisivanja ovih sporazuma, nema više nikakvih pravnih prepreka za izgradnju novog Maksimirskog stadiona. Grad Zagreb u ovom trenutku izrađuje studiju izvodljivosti koja će definirati sadržaje uz sami stadion, kao što su trgovački sadržaj, kao što su poslovni prostori, kao što je hotel, kao što je garaža. I upravo će ti dodatni sadržaje omogućiti komercijalnu održivost zapravo investicije u stadion. Budući da smatramo da se stadion može izgraditi primarno privatnim kapitalom, to jest bez sudjelovanja novca iz gradskog proračuna. Nakon toga će grad Zagreb raspisati javni arhitektonsko-urbanički natječaj za najbolje rješenje organizacije ovog prostora i u konačnici će naravno biti i javni natječaj za odabir privatnog investitora za stadion i za ove popratne komercijalne sadržaje. Ove godine, isto tako kao grad Zagreb, kao što vjerujem da svi znaju, planiramo početak rekonstrukcije i proširenja stadiona u Kranjčevićevoj ulici i kad završe ti radovi, dobit ćemo moderni, novi, prošireni stadion najviše kategorije UEFA u Kranjčevićevoj ulici, na kojem će se igrati nogometne utakmice Dinama, ali isto tako i Hrvatske nogometne reprezentacije te drugih gradskih klubova. I sve to dok se bude rušio i gradio postojeći i gradio novi stadion na Maksimiru. Tako da će kroz nekoliko godina Zagreb napokon dobiti dva, ne jedan, nego dva suvremena stadiona, manji i veći, koji će ne samo da neće više biti ruglo kao što su bili svih ovih godina, nego će biti na ponos brojnim Zagrepčanima i na kojem će isto tako na tim stadionima zagrebački klubovi, ali isto tako i Hrvatska nogometna reprezentacija, vjerujem, uveseljavati svojim uspjesima sportskim Hrvatske.